Pa naravno da se primjećuje, naravno ne bi bio subjektivan, već bi koristio ono što mi ljudi, prijatelji, poznati, nepoznati kažu i meni i drugima. Znači, ostvaruje se ono što sam rekao prilikom dolaska za općinskog načelnika, da ću vratiti dostojanstvo i osmije svakom čovjeku Varaškome i ono što je danas najveći uspjeh, da sam vratio vjeru u Varaš, vratio sam nadu da Varaš može živjeti, vratio sam i osmijeh na lice od mlađeg uzrasta do starije populacije i to je bitno. Znači, podigao sam i taj duh ka pozitivnome, a ostalo sve ide samo po sebi. Naravno da ove 2 godine se pokazuje što mojom zaslugom, što naravno sticajem okolnosti i vremena, tako se trebalo desiti, ali evo, iz dana u dan otvaraju se nova radna mjesta, rade se novi kapaciteti, najavljuju se drugi kapaciteti i naravno da još živimo u vrlo otežavajućim uvjetima, sa zastarjelom infrastrukturom, sa dugovanjima i sve je to nešto što je naše nasljeđe, ali na to se ja ne obraćam. Znači, to je nešto što sam ja znao, to je nešto što sam prihvatio, sa tim se treba boriti, ali samo radom se može raditi. Svako na svom mjestu, ja radim ono što sam i rekao da ću raditi, vratiti Varaš tamo gdje pripada i sigurno i ovaj puta kažem da Varaš na 45 km pored glavnog grada Sarajeva ima potpuno objektivne uvjete za dobro življenje i da će Varaš biti jedna od najpoželjnijih destinacija u okruženju Sarajeva. Ja kao čovjek koji sam cijeli život radio, ko sam radio u realnom sektoru, ja ne znam kako bi uopće razmišljao. Znači, samo se može rad, stvaranje jednog zdravog realnog sektora, stvaranje viška vrijednosti iz dana u dan, on ne pozna granice, ni po boji, ni po vjeri, ni po naciji. Za mene su samo moji Varašani, nikad nikoga i niti pitam, niti bi želio da znam. Znači, mogu prepoznavati da neko nekom pripada, ali mi smo samo Varašani. Ovo govorim naravno u klubu Varaša, naravno mislim na Bosnu i Hercegovinu. Ne mislim ništa da sam odradio nešto što nije normalno ili što to ne bi uradio svaki čovjek. Da li on bio vjernik ili nevjernik, ali je bitno da čovjek koji poštuje ljudske vrijednosti. Ja sa ljudima sam živio i živjet ću. Sa Bošnjacima, Hrvatima, Srbima, Makedoncima, Slovencima, Njemcima, Arapima i ne znam sve gdje nisam bio kroz svoj život. I nekome odati počast, nekome koji je nastradao nevin, nekome koji je na bilo koji način, ne svojom voljom. To za mene nije ljudska vrlina. Znači, ljudska je vrlina otići i pokloniti se. Naravno, u Bosni i Hercegovini pretežno se nadmudrujemo ko će prvi, ko će reći. Nije stratište samo Bošnjaka, svi smo mi stradali. U Varašu su svi stradalnici. Da li je majka plakala za sinom što je išao u rat, da li je neko mogao izbjeći, da li je nekome zapaljena kuća, da li se neko morao pomjeriti, da li je neko izgubio članove obitelji, svi su na jedan način stradali. Ali to ne znači da mi trebamo očekivati da će svi ljudi odjednom sve isto reći. Ja naravno sam to mogao uraditi i ranije, kao neki drugi čovjek, ali ni to ne treba ponižavati. Pokloniti se trebaju oni ljudi koji nose najveće odgovornosti. Ja kad sam se prihvatio najveće odgovornosti u općini Varaš, osjećao sam potrebu da ja kao prvi čovjek moram prići i pokazao onim drugima. Da i oni to urade neki. Ne mogu reći svojim Varašanima i Varaški Bošnjaci poklonili Varaškim žrtvama, Hrvatima i naravno negdje je medijski obrađeno, negdje nije, ali ne treba to previše. Ovo je jedan čin bio normalan ljudski koji ja radim svaki dan, jer ja sa tim ljudima živim svaki dan, imam prijatelje, imam u svojoj obitelji ljude izmještane, radim vjera, tako da ovo nije ništa. Znači, ovo je jednostavno jedna ljudska gesta koja mislim svaki čovjek to treba da odradi, a model življenja ne trebamo ništa otkrivati, ništa ne trebamo mi posebno raditi. Interesantno je jedan sindrom koji je u Bosni i Hercegovini, da naši ljudi kada odu iz volje ili bilo kog drugog razloga u svijetu, u zapadnu Europu koju smatramo kao neko odličenje demokracije, uvažavanja ljudskih prava i svega, kad odu u Ameriku, tamo vrlo vješto i vrlo dobro žive sa svim drugima.
i nije problem. Kad se vratite u svoju državu, počnu tražiti nešto kao da mi ne možemo. Ja to jednostavno, za mene to nešto što jednostavno ne mogu prihvatiti. Znači, ako ima recept da u Varašu, koji ima 400 kvadratnih kilometara, u Bosni i Hercegovini toliko kolika jest, možemo se razdvojiti i svako za sebe nešto radi. Ok, ali mora mi to zaista neko ubijeti. Ja u Varašu ne mogu napraviti ništa. Nijednu ulicu, nijednu zgradu, nijedan objekat koji neće uživati ni jedni, drugi, treći. Naravno, imamo crkve koje uživaju katolici i pravoslavci, imamo džane koje uživaju, to je nešto drugo. Tu odemo u onom danima kad se ide neko nedeljom, neko petkom, ali svakodnevnica je zajednička, ona je nemoguća druga, nek mi neko. Nije bitno u Bosni i Hercegovini, ali nigdje u svijetu. Ko si, šta si, koje si vjere, koje si nacije i koje stranke pripadaš. Znači, evo, mene gleda cijela bosanska hercegovačka javnost, pripada Hrvatskoj demokratskoj zajednici, u njoj radi Hrvatska, učesnik Hrvatskog vijeća obrane, znači, sve sam prošao, ali bitna su djela, ja se svojih djela ne stidim, a se neću odreknuti svojih vrednota. Znači, treba gledati čovjeka, treba gledati ljudsku dimenziju i ne prvo ulaziti da li je bolja zelena ili plava boja, znači bitna je ljudska dimenzija. Ja na takvim parametrima samo živim, ja sa takvim ljudima samo razgovaram, ja sa takvim ljudima gledam graditi budućnost, sve me drugo je nešto što je negdje u nekom drugom, trećem, petom ešalonu i to je nešto što je sasvim privatno i zato ne smije niko znati. Znači mene u Sarajevo, u Vareš ne smije niko prepoznati kao Zdravka Maroševića, me moraju znati kao dobrog načelnika koji svoj rad vodi pravom pravcu, bar tako je reakcija javnosti.